Svjetlucavim svijetom u preokret. Naziv je projekta kojim je dječji vrtić Titi osigurao uređenje senzorne sobe te pružanje usluge senzorne integracije djeci s poteškoćama. Projekt je uspješno priveden kraju, a terapiju su odradila 24 mališana i to besplatno. O završetku projekta, ali kako je do njega došlo, razgovarali smo sa Sabinom Vidos Vitasović. Isključivo iz razloga jer smo vidjeli da je velika potreba za rad s djecom s teškoćama u razvoju i potrebe su bile toliko velike i bilo je jako teško naplaćivati navedene usluge roditeljima. Mišljenja sam da bi trebalo biti za svu djecu besplatno. Znači, djeca imaju pravo na adekvatne tretmane od strane stručnjaka, naravno. I najteži dio mi je u cijeloj priči bio naplaćivati iste tretmane. Nama je projekt završio, lijepo uspješno. Onaj administrativni dio nije, ali dobro, o tom potom, taj dio je najteži, ali to ćemo raditi, poslati u Zagreb i onda čekat kao i uvijek mjesecima, ali taj dio priče nije pozitivan, ali nije ni bitan. Bitno je da su roditelji imali, znači, u potpunosti besplatne tretmane, to je prva stvar, a druga stvar što pokazuje kako smo radili je da mi nastavljamo rad s djecom do jednog novog projekta kojeg očekujemo uskoro. Na isti način ćemo ga prijaviti, isto želimo da imaju besplatne tretmane, ali zanimljivo mi je da su nam grupe i dalje popunjene, a roditelji plaćaju usluge. Znači, tolika je potreba da je to nevjerovatno, da ljudi će platiti samo da im djeca imaju adekvatne tretmane, ali i to znači da je naš rad bio jako dobar. 2018. godine iz europskih fondova odobreno im je 768.782 kune, a novac je dobro utrošen prvenstveno na edukaciju djelatnika na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu u Zagrebu i to na način da su nove djelatnice završile sva tri modula senzorne integracije, a stare djelatnice treći modul. Osim toga... Opremili smo senzornu sobu sa svim mogućim i nemogućim, nemamo više mjesta, trebali bismo se malo proširiti. Znači, na tržištu je puno stvari koje potiču razvoj senzorne senzorike kod djece i svaka ta nova stvar je dobra. Dobra je i skupa, naravno, ali za djecu treba ulagati, treba stalno raditi, nuditi im nove stvari, naravno, ne možemo uvijek imati iste, ali sve u svemu opremljena je jako kvalitetno, tako da stvarno mislimo malo proširiti na vanjski prostor koji smo natkrili, pa bimo tu dobili još jedno 30 kvadrata.